Bog gruntovčani, ja sam Tino, vaš Gruntek dostavljač. Danas ne nosim košarice, nego informacije o tome kako funkcionira Gruntek dostava. Kad ste se pretplatili na Gruntek, znali ste da imate neko povrće koje tamo raste na tom Grunteku, ali to povrće mora nekako doći do vas. Postoji jedan relativno složen princip kako će se to dogoditi. Kad god se nešto bere, dobit ćete linkić na svoj mail s kojim ćete definirati kako želite preuzeti svoju košaricu. Ako ste u Zagrebu i okolici, možete dobiti dostavljenu na adresu ili na svoje radno mjesto. Ako niste u Zagrebu i okolici, odabrat ćete jedan od punktova u Varaždinu, Rijeci, Opatiji ili Zadru. Informacije o mogućnostima preuzimanja košarice dobit ćete srijedu ujutro. Imate 48 sati do petka ujutro da odaberete način koji vam odgovara. U petak, kada te informacije skupimo, one će biti dostavljene u dostavnu službu. Gruntek radi sa 2 dostavne službe, jedna je zadužena za punktove, a druga za dostavu na dom. U svakom slučaju, u petak sve informacije putuju u dostavne službe i one dalje preuzimaju odgovornost o vašim košaricama. Tako da, ako prije srijede imate ikakva pitanja o tome kako i gdje možete preuzeti svoju košaricu, javite se nama u Gruntek. A nakon petka, kada su vaši podaci već proslijeđeni u dostavne službe, molim vas obratite se dostavnim službama, a sve kontakte ćete naći u informativnom mailu. Nadam se da će vam dostava stići brzo i da ćete uživati u svom Gruntek povrću. Dobar tek!